Uzoriti 50 godina ste u službi crkve, obnašate različite dužnosti. Sada kada pogledate taj period koji je iza vas, da li možete reći da je on brzo prošao? Pa, može se reći i brzo i ne. Prvo brzo, jer sad kada osvrnem se, stvarno je to proletilo. Međutim, kada pogledam što je sve proletilo, onda vidim baš da nije brzo. Bile su različito doba, kad sam bio graditelj, kad sam bio odgojitelj, a onda kad sam borio se u ratu kako preživjeti, onda poslije rata kako se ostvariti u jednakim pravima, to je posebno značenje. A onda to je vanjski život. A unutarnji, na poseban način, ja sam Bogu zahvalan da sam kroz svojih 50 godina slavio 21.900 misa, to je najsvetiji čin što sam mogao učiniti. Onda na poseban način koliko sam sakramenata podijelio, tako da ja zapravo imam brojnu vezu i na nebu i na zemlji. Prošli ste nekako kroz različite faze u državi, a vi ste obnašali vodeću vjersku funkciju za katolički narod. U kojem periodu vam je bilo najteže? Pa teško je izvojiti, svako vrijeme ima svoje breme. Sigurno, kao mlad svećenik tada sam tek učio što znači živjeti, boriti se za život. Onda na poseban način teško je bilo vrijeme, sigurno ratno. To je teško uspoređivati. A onda na poseban način teško je vrijeme bilo i poslije rata, kada je trebalo iz pepela se dizati, a još posebno hrabriti i svećenike i ljude da na neki način izdržimo, ustrajemo, sačuvamo nadu. Apsolutno poplava mi je bila posebna jedna rana, jer sam doživio ljude koji su tek obnovili svoja imanja, poplava im je se uništila. Pa mi je to bilo jako stresno i teško. A onda, teško vrijeme mi je bilo i onda kad sam vidio da ljudima trebam pomoć, a ne mogu. To je možda jedan poseban osjećaj kad čovjek doživi nemoć. Nemoćan si, a evo, htio bi. Evo, tu su tuž. Tako da ja ne bi mogao odvojiti periode, nego stanja koja sam proživljavao. No, za vrijeme obnašanja vaših funkcija u Bosnu i Hercegovinu su dolazile i dvojica papa. Posljednji je bio papa Franjo, ali nakon samog rata papa Ivan Pavao II. Je dolazio u Bosnu i Hercegovinu. Koliko je to značilo za sami kršćanski puk, a i generalno za Bosnu i Hercegovinu? Pa mislim da prvo to da je papa imao toliko srca, posebno sveti papa Ivan Pavao II., koji je preko 250 puta u javnosti zastupao zaustavljanje rata u Bosni i Hercegovini i stvaranje mira. A onda kad je došao tu, vidjelo se na njemu s koliko srca je došao, s koliko je progovorio. Nije samo za katolika to bilo važno, nego cijeli svijet je tada bio u Bosni i Hercegovini, jer su pratili se ovu zemlju i Bosna i Hercegovina je ponovo došla u javnost, jer tate, danas je tako, dva dana si prisutan, treći dan se već zaboravlja. Međutim, tad je papa nakon rata i tekako ponovo probudio cijeli svijet. Onda papa Franjo, koji ima osjećaj za rubne, na neki način je ipak htio pokazati svoju blizinu nama u Bosni i Hercegovini i donijeti poruku mira, i zato je prihvatio doći i zato je molio s nama i na neki način izrazio tu blizinu u ovoj. I time je ponovo cijeli svijet doveo u Sarajevo. Sada kad pogledate cijeli period koji je iza vas i kada pogledate društvo u kojem živimo, da li postoji šansa da neke stvari se isprave i da ne ponovimo neke greške koje smo imali u prošlosti? Znate, preuzetno je to od mene tvrditi, ali mi moramo na tome raditi. Jer ne smijemo dozvoliti da zlo bude jače od dobra. Ne smijemo dozvoliti da mržnja bude jača od ljubavi. Ne smijemo dozvoliti da nepravda jača od pravde. Ne smijemo dozvoliti da istina bude jača od laži. Da laž bude jača od istine. To je zapravo obaveza naša. Na tome raditi, je sad jasno, ja kao pastir imam samo svoj dio koliko mogu, ali oni koji imaju vlast, oni moraju više na tome raditi i razumjeti da tražiti ta načela nije usmjereno protiv nekoga, nego za zemlju, za narod, za ljude, da ovdje se svi osjećaju kod kuće.
Ne možemo da se ne dotaknemo mise za blajburške žrtve. Velika prašina je se digla oko toga. Vi ste rekli u jednom svom razgovoru, ja sam pogrešno shvaćen. Na koji način? Zato što su stvari izmanipulirali. Jer mi smo i tekako molili za žrtve i prije tog događaja i tada. Ja ću nastaviti dalje moliti za žrtve rata i poraća. Nik s nijednim zločinom se ja ne mogu izjednačiti. Nitko u moje ime nimao pravo zločin činiti. Ali niko mi neće začepiti usta da ja ne govorim protiv zločina. Bilo kojega. A sada kako će ljudi to prosuđivati, to je njihova stvar. Ja ne mogu ljudima namještati njihovo shvaćanje i gledanje, ali moje je moliti kao pastir za sve žrtve. U ovih 50 godina služenja crkvi, da li je ostalo nešto za čim žalite? Što niste učinili? Pa, žao mi je što ova zemlja koju toliko volim ovako stradava. Jer je korupcija zavladala, jer je osobni interes zavladao. Čovjeka su prekrižili. Kad je za vrijeme rata bilo, onda sam u parlamentu vidio sam da ide se crtati granice. Rekao sam, crtajte kako god hoćete, sad nemojte čovjeka precrtati. Nažalost, to se dogodilo. Čovjek je danas najmanje vrijedan. Sve je drugo postalo vrijednije, interes, a čovjek je manje. I zato smatram da je prevažno stvoriti ozračje gdje će se čovjeka vrednovati, njegovo dostojanstvo, njegova prava. I mislim da ta međunarodna zajednica je zapravo sukrivac isto koji domaći političari. Uzoriti, hvala vam na izdvojenom vremenu i što ste govorili za BHRT. Hvala lijepo i lijep pozdrav svima.